Svako mjesto na svijetu ima svoje heroje. Ljude koji su manje ili više poznati, ali ljudi koji šire dobrotu i ljubav gdje god da su. Udbina je malo mjesto u Hrvatskoj, u Lici, smještena na putu Zagreb-Split, na gotovo podjednakoj udaljenosti od oba grada. Udbina se 18.5.2022. godine oprostila od jedne divne žene, koja je tu provela skoro cijeli svoj život. Bila je to Milka Perić, u rodnoj Udbini poznatija kao Milka Majkan i baka Milka Crvenkapica, za koju su svi s ovih prostora čuli preko YouTube kanala TV Loki. Iako je živjela kao beskućnica, imala je, kako je znala reći, sve ono što joj treba. Više nije htjela, što ćete saznati do kraja ovog videa. Svojom je pričom suptilno nasmijala region. Smetalo joj je sunce usred ljeta, dok je nosila kapuljaču i nekoliko jakni. Nažalost, godine i težak život učinili su svoje. Dobri ljudi su joj pomagali. A ko je zapravo Milka Perić i zašto je živjela takav život? Život koji joj je prvo dao sve, a onda to sve uzeo. Imala je samo 13 godina kad joj umrla majka, a otac se uskoro oženio drugom ženom. Milka imala dva brata i sestru i pretpostavlja se da su se oni tokom rata odselili u Srbiju. Milka je u videima često spominjala majku koja je umrla dok je bila dijete, oca kojem je konj slomio nogu i maćehu za koju je govorila da je bila đavo. Sa 16 godina počela je raditi u pilani kao pisarka jer je, kako kaže, imala predivan rukopis. Kažu da je bila izrazito lijepa i da je uvijek nosila crveno. Nakon teške životne epizode u koju je, govori se, bio upleten direktor pilane, Milka je prebačena u pogon gdje je godinama radila teški fizički posao s muškarcima. Budući da je rođena i živjela u selu Tolići, nije mogla živjeti tamo i putovati na posao, pa joj je pilana dodijelila baraku. U nekoliko videa starica opisuje pakao koji je prolazila kao maloljetna djevojka među radnicima pilane, pogotovo jer su joj dali sobu pored muškog zahoda. Kada bi se radnici potukli u pilani, trčala je i krila se u grmlju. Na poslu je doživjela i nesreću kada joj je pila uhvatila kosu i počupala je. U nesreći je Milka izgubila i dio kose. Vrlo brzo nakon toga počela je mentalno obolijevati. U pilani je postala predmet ismijavanja, a krajem 80-ih otišla je u prijevremenu penziju. Od nesreće u kojoj je izgubila kosu, nosila je kape. To su iste one kape koje možemo vidjeti u videima sa bakom Milkom. Tokom hrvatske operacije Oluja 1995. godine izbjegla je u Banja Luku, ali se nakon 10 dana vratila u svoju Udbinu, koju do smrti više nije napuštala. Počela je svoj samotnjački život, opsesivno sakupljajući stvari i smeće. Živjela je u nehumanim uslovima, napuštenim kućama i objektima bez struje i vode te osnovnih uslova za život. Općina Udbina osigurala joj starački dom, ali je Milka odbila preseliti se. Bojala se kako će preživjeti bez svoje penzije, koja je do njene smrti iznosila oko 200 eura. Starački dom ipak joj je osigurao jedan topli obrok dnevno, koji bi joj djelatnici ostavili na prozor. 2013. godine upoznao ju je Robert Labrović, novinar, urednik i vlasnik TV kanala Loki. Iste godine snimio je i objavio video u kojem baka Milka govori kako joj smeta sunce, kako je prati i ruši je. Znači vruća vam je? Vruća vam je. Meni je vruća, ono mene ruši. Smeta mi. Zbog neba. Ono mene udara i sunce vidi se dugo. Gleda, evo, zrak pruža, vidiš? Je li to jedini razlog? Eno, vidi, ide buo. Zahvaljujući tom videu, baku Milku upoznao je i zavolio cijeli svijet. Jedna dobra duša ušla je u naše manje više isprazne živote. Čudno je to. Žena koja je beskućnik, a tako vedrog duha, nerijetko ljuta, ali opet dobra. Kako je Labrović jednom rekao, nakon što istrese bijes i gorčinu u psovkama i prijetnjama, sjela bi na kafu i razgovarala kao i svaka druga osoba. Voljela je popiti kafu sa ljudima koje voli. Zanimljivo da bi uvijek insistirala da plati kafu onom s kim je popije. Govorila je
da joj je to životna navika. Znala je sve o svima. Toliko podataka ne može imati ni neka novinska agencija, vjerujte mi. Odlično je čitala, poznavala kraj i sve događaje koji su se odigrali tokom njenog života. Rekao je jednom Labrović i dodao da postoji jedna zanimljivost. U Udbini su mi rekli da je Milka kao djevojka bila izrazito lijepa. Jednom na sajmu u Zagrebu radila je kao hostesa za jednu švajcarsku firmu i tom prilikom na poklon je dobila sat. Kuća u kojoj je boravila bila je ruševna. Milka ju je sve više zatrpavala stvarima koji su stanovnici Udbine bacali. Kuća je bila na prodaju, a vlasnica je Milkina pokojna tetka koja je napustila Udbinu i otišla u Beograd. Ljudi iz cijelog svijeta koji bi gledali videozapise na kojima je Milka, toliko su je zavoljeli da su joj redovno slali pakete sa osnovnim životnim namirnicama, pa i novac. Ne za neki luksuz, već upravo za onu kafu u kojoj je uživala i koju je voljela drugima da plati. Jednom prilikom je rekla, radila sam ja bome dugi niz godina, a bome imam i svoju penziju. Volim da kupim neki poklon djeci, da im dam, jer djeca me najviše vole i na ulici pozdravljaju, a bome i mnogi mještani me poštuju i vole. Labrović, zahvaljujući kojem se saznalo za baku Milku, jednom je rekao, ona je fenomen, lička gorštakinja u punom smislu riječi. Da sam načelnik općine Udbina, ona bi bila u zlatnoj sobi. Pokazala je da može prkositi vremenu, prostoru i bolestima, ali zbog nerazumijevanja ljudi je često predmet izrugivanja. Jednog dana kad te žene ne bude, ljudi će se hvatati za glavu i reći da smo izgubili nešto što više nikad nećemo imati. Ja sam je čak zvao da dođe živjeti s mojom porodicom, jer je zaista volim i poštujem. Međutim, ona je to odbila jer više voli svoju slobodu iako živi u kući bez vrata i prozora. Milka je preminula u 75. godini najvjerovatnije prirodnom smrću u snu. Ironično rečeno, to je najmanje što je zaslužila od života. Najpoznatiju stanovnicu Udbine ispratili su brojni mještani na posljednji počinak i zauvijek se oprostili od nje. Tokom sahrane održan je i govor u kom su se prisjetili Milke i njenog teškog života od malih nogu. Opraštamo se od osobene i neobične žene. Žene koju je sudbina šibala od rođenja i namijenila joj težak usud. Uz nju smo živjeli, a bila je prihvaćena takva kakva jeste. Žena bez doma, bez uobičajeno društveno prihvatljivih normi ponašanja, oblačenja i življenja. Učili su nas da joj se ne smijemo i ne rugamo. Podsjećali da je bez majke ostala u 13. godini, a u 16. počela da zarađuje za život, da je bila lijepa, pametna i naivna i da je njen um odjednom počeo balansirati između smislenog i lucidnog. Društvo ju je željelo ubaciti u norme. Nije se dala. Ko je mogao proniknuti u njen um? Kako je preživljavala u svom svijetu, na momente dobra, pričljiva baka, a onda se pretvori u ljutu, guju i saspe sve svoje unutrašnje bitke na sagovornika. Nije prihvatala milostinju. Nije željela bolje, ali bolje po našim normama. Ljutila se na prekomjernu pažnju. Voljeli smo Milku, majkana, Crvenkapu. Nasmijavala su nas njena opažanja o muškarcima, vremenu, i gledali smo da joj ugodimo kako ko može. Stvarno će nam nedostajati. Osvrtaćemo se dugo tražeći je pogledom, procjenjujući kakve je volje i hoće li nas ošinuti pogledom ili nešto zapitati. A onda ćemo samo pogledati u nebo nadajući se da je njena napaćena duša našla svoj mir i da već uveseljava nebeske putnike. Vjerujem da će priča o Milki Perić trajati generacijama. Zaslužila je da se spominje jer Milka je Milka. Naša Milka. Zbogom, draga naša, spokoj tvojoj duši. Rečeno je u emotivnom govoru na Milkinom ispraćaju. Milka Perić pokopana je u porodičnoj grobnici u svom rodnom selu Tolići u općini Udbina. Pokop je finansirala općina Udbina. Milka je sahranjena dostojanstveno. Bilo bi lijepo vjerovati da je konačno dobila sav mir, toplinu i ljepote koje je odavno zaslužila, a ovaj život joj nije pružio.